Dobro vam jutro. Tako je, prije nekoliko su se trenutaka ugasile lampe u Vinkovcima, a nama nije bilo teško jutros ranije se ustati i potegnuti put Vinkovaca, doduše prohladnih i vjetrovitih, kako bi vam pokazali da se advent obilježava u čitavoj Slavoniji. No idemo prvo sa vijestima u Osijek. Adventske svečanosti tamo su pripremili za sve uzraste, pa tako za najmlađe imamo božićni tramvaj u kojem im djed Božićnjak i vilenjaci pričaju božićnu bajku. Tijekom poslijepodneva mogu izrađivati ukrase za bor i svijeće. A oni koji vole klasičnu glazbu, doduše u zatvorenom prostoru, danas poslijepodne Umjetnička akademija organizirala je slušanje božićnih pjesama koje su pripremili studenti te akademije. Za sve koji vole zabavu na otvorenom, večeras se mogu na trgu utvrđi ugrijati uz kuhano vino. A za one kod kojih je ovo blagdansko vrijeme probudilo i humanitarni duh, na središnjem Osječkom trgu još uvijek je akcija Prikupimo knjige za Gunju. Knjige su po cijenama od 5 kuna i nadalje, dakle zaista prihvatljivo, a sav novac ide za obnovu knjižnice u Gunji. Danas će u Belom Manastiru i školarci nešto učiti. Doći će im u goste predstavnici HAK-a i policije, naučit će ih kako sigurno prijeći cestu, te im objasniti zašto ne smiju prelaziti cestu kad su tako mali između dva automobila. No idemo mi sada nazad sa našom pričom u Vinkovce. S nama je gospodin Mario Banožić. On će nam najbolje reći kako se ove godine po prvi puta, je li tako, u Vinkovcima obilježava advent. Evo, po prvi puta na ovakav način obilježavam advent, da su se uključili kod nas svi župni uredi, sve škole, osnovne, sve institucije u kulturi, turistička zajednica i imamo evo još jedan dio udruga koje nas prate, tako da dobili smo jedan bogat program kroz sva 4 tjedna. Naime, svake subote navečer župljani Vinkovaca pale svijeće ovdje na trgu Bana Josipa Šokčevića. Subotom, to je nešto novo? Pa evo, jednostavno, pratili smo ono što su sugerirali župnici, da nedjelja je onako dan za obitelj, dan kad se provodi u kući u svoju obitelj, u svoj vjenac, u svoje svijeće. Tako da, evo, prihvatili smo i koncept je na kraju spao jako dobar. Imamo dobar odaziv, subota navečer, evo, ako još malo vrijeme nas posluži do kraja, bude li snijega, bit će još i ljepše. Evo. Jako puno kulturnih sadržaja od koncerata, izložba, dječjih radova, je li tako? No, očekuje nas i nešto uoči samoga Božića, a to je Božićni sajam po prvi puta ovdje. Da, pa evo ovako, imamo, znači, zadnje četvrto paljenje svijeća, imamo veliki božićni koncert gdje imamo glazbenu školu i gimnaziju ovdje ispred gimnazije, isto na trgu Bana Šokčevića, a s tim otvaramo i božićni sajam. Dakle, mi ne idemo konceptom da idemo kroz 4 tjedna, ali kroz 4 dana želimo napraviti onaj pravi božićni ugođaj za Vinkovčane. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Ja vjerujem da je ovo dovoljna pozivnica da dođete u Vinkovce. Mi ćemo sada otići svega nekoliko kilometara dalje, no kamo, neka ostane tajna do našeg drugog javljanja. Pozdrav iz Vinkovaca. Dobro vam jutro još jednom, no ovoga puta iz carstva igračaka koje se nalazi u Rokovcima pokraj Vinkovaca. S nama je i Dida, kako mi to u Slavoniji kažemo, Zlatko Šebalj. Dida iz razloga jer je njegova unuka zapravo povod za nastanak svih ovih igračaka, je li tako? Tako je. Moja unuka Veronika, rođena prije 7 godina, imala je dosta igračaka koje nisu joj bile baš zanimljive. Onda sam došao na ideju da napravim jedan drveni vlakić s kojim se ona, vidio sam, igra i tako je počelo. Tako je počelo, nakon vlakića ideje su dolazile same, je li tako? A nakon vlakića ideje su dolazile same, ovoga, djeci iz komšiluka sam pravio igračke i onda sam ponudio u Novinkovačkim jesenima za širi auditorij i tako je počelo, evo, već 5. godinu uspješno radim ovoga eko, etno, igračke koje su na bazi nekadašnjih igračaka koje su bile tradicijske. Ali osim ovih tradicijskih igračaka koje se ponovo traže, vi proizvodite i didaktičke moderne igračke, je li tako? Radim i didaktičke igračke i igračke za djecu s posebnim potrebama. Jer vidim da sve više tete u vrtićima educiraju mame i da ovoga je potrebno to imati na našem tržištu. Plastika nije više zanimljiva djeci. Ovo su dugotrajne igračke, jako čvrste i tople, ugodne. Ovoga. Nikad, recimo, ne bojam igračku cijelu, nego ostavljam jedan dio prostora da se vidi drvo, da se vidi ta toplina drveta. I zamjenske dijelove mogu dobiti svi kod vas ako se nešto i dogodi sa igračkom, je li tako? Pa dajem doživotnu garanciju na igračke, ako nešto bude, naravno da ću popraviti i zamijeniti. U ovo predblagdansko vrijeme vjerujem da je puno veća potražnja za igračkama. Što djecu najviše od ovoga zanima?
Pa djecu zanima sve, zavisi od uzrasta. Recimo od 4 godine do 6 godina, čak i ovi od 2 godine. Znači za curice imamo stolove, stolice, za barbike, krevetiće, ormare, imamo za predškolsku djecu slova, slovkice, kockicu, slovkicu i za manje ulakiće, traktore, kamione, kočije, razne slagalice, leptire, guralice, svašta, svašta ima. Evo, čuli smo da je avion nešto sljedeće što ćete napraviti. Avion radim već 2 godine, nikako da stignem. Jednostavno, tolika je potražnja za ovim igračkama da ja to jednostavno ne stignem. Neka mi bude i previše i dosadno raditi jedan isti tip igračke, ali evo šta ću kad ovoga... Jako puno vremena je potrebno za to i onda... Naravno da se ne stigne, ali avion je sljedeći. No, vjerujem da ništa nije teško što djecu uveseljava, je li tako? A pa ne, kad veseli mene, a kamoli djecu, ne. Ovoga. Ja sam u tome stalno, dan i noć, i to je jedina preokupacija ovoga, s kojom sada sam zaokupljen. Jednostavno, to je moj život sada. Hvala vam puno na razgovoru. A evo, prije nego što vas pozdravimo, mi ćemo se isto ostati ovdje malo poigrati, pa ćemo vam pokazati što se sve može složiti od ovih prekrasnih kockica. Toliko od nas.